Trnoružica. Živjeli jednom kralj i kraljica koji su bili veoma nesretni što nemaju djece. Naposljetku kraljica ipak rodi kćer. Kralj pripremi veliko slavlje i pozove sve rođake, prijatelje i 3 vile iz kraljevstva. Dvije vile obdarile su dijete najljepšim vrlinama. Prva vila je dijete obdarila ljepotom, a druga zdravljem i bogatstvom. Kada je druga vila obdarila dijete, u dvoranu uđe 4. vila u širokom crnom plaštu. Bila je strahovito bijesna što i nju nisu pozvali na gozbu, pa je prišla koljevci i uzviknula: u 15. godini života neka se ovo dijete ubode u vreteno i umre. Svi su bili zaprepašteni. Tada pristupi 3. vila koja još nije darovala dijete. Ona nije mogla u potpunosti poništiti čaroliju zle vile, ali ju je mogla ublažiti, pa prorekne kako će kraljevna umjesto da umre pasti u duboki san koji će trajati 100 godina. Kralj je odmah naredio da se spale sva vretena u kraljevstvu. Kraljevna je rasla. Na 15. rođendan, lutajući dvorom, ušla je u staru kulu u kojoj je ugledala staricu kako prede na vretenu. Radoznalo je promatrala staricu koja joj je ponudila da pokuša presti. Čim je sjela za vreteno, kraljevna se ubola i istoga trena utonula u duboki san, zajedno s cijelim kraljevskim dvorom. Oko dvora počele su rasti divlje ruže, koje su prekrile cijeli dvor sve do zastave na najvišoj kuli. Poslije 100 godina stigne u tu zemlju vitez iz daleke kraljevine. Ugleda prekrasne divlje ruže koje su obavile cijeli dvor i ostane zadivljen. Jedan mu starac ispriča legendu o prekrasnoj kraljevni po imenu Trnoružica. Kad se mladić približio ružinom grmlju, oštro i dugačko trnje odjednom je procvjetalo i pretvorilo se u prekrasne crvene cvjetove. Vitez je došao do kule u kojoj je spavala Trnoružica, otvorio vrata i ostao zadivljen njezinom ljepotom. Bila je to najljepša djevojka koju je ikada u životu vidio. On se sagne i Trnoružicu poljubi u rumene usne. Kraljevna odmah otvori oči i ugleda viteza.
Kralj i kraljica se također probude iz sna i rasplaču se od sreće ugledavši živu i zdravu kćer. Uskoro je proslavljeno vjenčanje mladog viteza i trnoružice. Svi su u sreći i ljubavi proživjeli još mnogo godina.